Poznati hrvatski filmaš napravio je zanimljivu priču o poznatom hrvatskom branitelju Miodragu Demi. Poznata hrvatska pjevačica napravila je zanimljiv glazbeni spot kao temu za film Nina Kraljić. Branko Šmit i Nina Kraljić dali su svoj kreativni obol, sada u miru dok je Miodrag Demo dao ratu. Dakle, i zadnji dan zapravo rata, gospodin Demo je ranjen. I isto što je zanimljivo, dakle, on je u Pakracu imao prvu operaciju, zadnju je imao pred Banja Lukom. Dakle, on je ispucao prvi i zadnji metak ovog rata. To je totalno nevjerojatno. Tako je Branko Šmit imao itekako inspiracije, ne u početku za snimanje filma, sami Demo baš i ne. Zašto opterećivati mladi svijet sa onim što je bilo zlo prije 25 godina? Ja to nisam htio čak i svoje djece opterećivati sa tim ratom. Jer to je najgora stvar, to se u čovjeku i čovječanstvu može desiti, taj rat. Ali kad je Branko umetnuo unutra, gledatelj, moju suprugu, moju majku, moje sve. Ti ljudi koji su nas čekali, te žene koje su čekale, koje su vapile da se vratimo s toga, s tih terena, s tih bojišta i tako dalje, onda sam rekao, ovo je dobro. Neki bi rekli, drugo lice rata. Miodrag Demo je među kolegama i suborcima znan kao iznimno strpljiv i oštruman čovjek. Ima i poduzetničkog, te administrativnog, ajmo reći, duha, s obzirom da vodi cijeli odsjek za branitelje grada Zagreba. Tako u kombinaciji s lepršavom kreativkom, Ninom Kraljić i top hrvatskim imenom filmske industrije Brankom Šmitom. Sve je to garancija za nešto novo dosad neispričano o hrvatskoj kinematografiji, barem kad je braniteljska populacija u pitanju. Ok, ja uzmem pušku i pucam i naravno, ko koga, to je tako u ratu, vojnik na vojnika. A kako je bilo ovim ženama, djeci, majkama, suprugama, čekati nas koji je ozebao sunce i svako jutro se dizati, svako jutro ligati. Film se premijerno prikazuje Hrvatskom narodnom kazalištu u nedjelju 15.11., zatim na državnoj televiziji, a ko zna, možda kasnije na nekim kabelskim kanalima.